Dobar dan, ja sam Tara i danas ste na Radio Zvončica. U emisiji Put do uspjeha ugostili smo Mladenu. Ugostili smo je zato što je dobra kao osoba i uspješna je. Hvala što si odvojila vrijeme za nas. I reci mi, da li imaš iste želje sada kao i dok si bila mlađa i da li ti riječ uspjeh znači isto? Pa Tara, hvala tebi što si me pozvala i da ti odgovorim na pitanje. Nemam isti pojam riječi uspjeh onda i sada. Kada sam bila mlada kao ti, za mene je uspjeh značio pa završiti školu, biti dobar u školi, upisati faks, završiti faks i zaposliti se. A danas za mene uspjeh znači sasvim nešto drugo. Trenutna uloga u kojoj jesam, uloga majke, je uspjeh stavila na jednu puno višu razinu i uspjeh za mene znači sretno lice moje Bernarde. Da li si uvijek razmišljala o tom da ideš na fakultet ili ti je ta želja došla tijekom školovanja ili života? Pa nekako u mojoj obitelji je fakultet bio nešto što se očekivalo. Tako da bih ti odgovorila da, iako mislim da je to više bila želja mojih roditelja nego moja, ali s obzirom da mi je bilo jasno da oni znaju što je dobro, sam išla tim putem i završila sam faks. Relativno bezbolno, ali danas kad malo razmišljam da sam možda odrastala u nekoj drugoj obitelji, nisam sigurna da li bih fakultet doživjela kao nekakvim uspjehom. Da, to je kod nas značilo, ako završiš faks, znači ćeš posao. Da li ti se tvoj cilj da dobiš dobar posao na kraju ostvario? Pa ja sam još za vrijeme faksa bila dosta angažirana u zajednici, tako da prije nego sam diplomirala sam dobila posao u organizaciji u kojoj sam volontirala. Onda sam iz te organizacije nakon godinu dana otišla i zaposlila se u drugu organizaciju u kojoj sam volontirala tokom fakulteta, tako da, ostvarili su mi se ti ciljevi da nađem dobre poslove, jer ono što danas vidim da ljudi kod kojih sam volontirala su prepoznali u meni nešto vrijedno i željeli su me zaposliti. Meni je to dalo priliku da se razvijam i nisam nikad promatrala volontiranje kao ja sad trošim svoje vrijeme, nego ja sad učim što znači raditi, šta znači dobiti zadatak pa ga izvršiti, kako primiti povratnu informaciju, kako primiti kritiku od šefa kada nešto nije dobro. A to sam sve naučila prije nego sam primala plaću i onda mi je bilo puno jednostavnije raditi različite poslove i mogla sam ih mijenjati jer sam imala dosta iskustva. Koje si sve poslove promijenila i koje smatraš uspjehom? Pa promijenila sam ih dosta. Od onih značajnijih, rekla bi 10 godina na Županijskom sudu u odjelu za žrtve. Odjel sam uspostavila i organizirala. To je bilo prilično teško i komplicirano jer se je kroz projekt UN-a taj mali odjelić ugurao u sud, u jednu veliku strukturu i onda je onako bio kao strano tijelo, ali vrlo brzo nakon godinu dana je sud rekao ok, ovo nam je korisno i uklopili su odjel u svoju strukturu i tako sam nakon godinu dana što sam bila zaposlena u UN-u postala zaposlenik Županijskog suda. Paralelno sam upoznala jednog divnog čovjeka koji je danas fratar, Sinišu Pucića, i s njime sam organizirala socijalnu samoposlugu u Rijeci i pokrenula još mnoge druge u Hrvatskoj.
Na to je došao još jedan krasan čovjek, Zoran Grozdanov, s kojim sam pokrenula inicijativu za ukidanje PDV-a na doniranje hrane u godinu dana, i nakon što smo oslobodili doniranje hrane PDV-a smo pokrenuli projekt socijalne inkluzije, gdje smo djecu iz socijalne samoposluge pozvali u jedno sigurno mjesto pod suncem, gdje dobivaju sve usluge i aktivnosti koje im inače nisu dostupne samo zato jer nemaju novaca njihovi roditelji. Tako da to su onako ključne stvari u mom životu, u profesionalnom smislu, koje vidim kao nekakve uspješne vrhunce, ali opet ću se vratiti na onaj uspjeh života i reći da je to moj odnos sa mojim roditeljima, moj odnos sa mojim mužem i sretno lice moga djeteta. Spomenula si obitelj. Da li su oni bili uz tebe na tvom putu do uspjeha? Da, bez njih to apsolutno ne bi bilo moguće. Jer u biti kada radite srcem, tu često nedostaje vremena i nikad nema novaca. I da biste to mogli, ljudi koji vas okružuju moraju to moći razumjeti. Ja sam imala sreću da moja obitelj to apsolutno razumije i podržava. Uz tu svu podršku, da li si još uvijek imala neke prepreke? Prepreka uvijek ima. Čovjek je sebi često najveća prepreka, pa ponekad uzme previše, više od onog što može prožvakat. Pa eto, to je jedna od prepreka koju sam ja imala. I onda sam često ostala bez daha i umarala se jako brzo. Tako da potrebno je znat mjeru u svemu. Koji je tebi savjet najviše pomogao da dođeš do uspjeha? Pa savjet moga tate, kad sam išla na faks u Zagreb, kad je rekao: ne pozabi, poč si prošla, nasećeš do Split. Ne znam koliko ljudi govore čakavski, ali u biti to znači ne zaboravi pošto si otišla, sve ćeš drugo stići. To je negdje imati jasan cilj, da stvari koje se događaju u životu popradne, a događa ih se jako puno, ne preuzmu put. Hvala ti što si odvojila vrijeme za nas i nadam se da će netko ko ovo bude slušao vidjeti da nije sve tako lako i da ima i prepreka i uzeti neki savjet. Tara, hvala tebi. Bilo je jako ugodno razgovarati s tobom. Dragi slušatelji, hvala na pažnji i čujemo se sljedeći put. Novinar i snimatelj Tara Dikanović, montažer Antonija Ormanović, gost Mladena Faltin.